Debele su i unutra je bebe i onda se hrani od trgovine. Svaka je trudnoća jedinstvena i teško je unaprijed znati kako će završiti. Niz okolnosti mogu dovesti do različitih većih ili manjih problema ili komplikacija. Procjena je da je oko 20% trudnoća rizično. Trudnoća može biti rizična praktički od početka, odnosno od prije početka. Postoji neka stanja koja već sama po sebi u životu trudnice ili u bolestima buduće trudnice ukazuje na rizičnost od početka trudnoće. No, međutim, isto tako, zdrave žene koje planiraju trudnoću i imaju sreću da ostanu trudne, mogu isto tako se susresti sa bolestima koje su vezane isključivo za trudnoću, koje se ne mogu predvidjeti ranije, ali mogu pogoditi ili njezino zdravlje ili ugroziti zdravlje njezinog djeteta. Neke od komplikacija vezane su uz infekcije, prijevremeno otvaranje, povišeni šećer u krvi, neka odstupanja u funkciji posteljice koja se izražava kroz smanjenu očekivanu težinu djeteta ili kroz respiratorsku ulogu. No na rizičnost trudnoće mogu utjecati i neke bolesti. Svaka prethodna bolest majke, kronična bolest majke, čini trudnoću rizičnom. Naročito ukoliko ima bolesti bubrega, srca, pluća ili nekih drugih vitalnih organa, zbog toga jer se njihova funkcija u trudnoći ne samo mijenja, nego se od njih očekuje pojačana funkcija. Zbog toga majka treba biti pripremljena za trudnoću u slučaju kroničnih bolesti, a isto tako multidisciplinarno nadgledana. Dakle, u praćenje takve rizične trudnoće već na samom početku treba uključiti i sve one specijaliste koji se inače brinu o zdravlju ili bolesti takvih žena. Rizične trudnoće ipak nisu svakodnevica. Toga još jedanput ukazujem na važnost redovitih kontrola u trudnoći, čak i onda kada se majka osjeća dobro i kada ne primjećuje neke promjene koje bi ju alarmirale. Trudnica Maja Ferina u bolnici očekuje porod. Razlog je upravo visokorizična trudnoća. Vjerovatno zbog godina, 38, i dijagnosticiran mi je zastoj u rastu djeteta. U kojem ste tjednu sad? Sad sam u 38. tjednu. Znači li to da je to sad gotovo? Pa je, pri kraju je, ali eto, čeka se znači moment da dijete prirodnim putem dođe na svijet. Prate me svakodnevno preko CTG-a i ultrazvučno, tako da eto, tu se nekako osjećam na sigurnom i nadam se da će to ipak sve biti dobro. Čuti riječi ginekologa kako je vaša trudnoća rizična nije nimalo ugodna, ali glavu gore. Rizične trudnoće su ipak samo u manjem postotku prisutne, a kad jesu, postoje načini na koje takve trudnice tretiramo, liječimo, kontroliramo, tako da i njima i one dobivaju, kao i njihova djeca, šansu da sve završi dobro, da djeca budu rođena terminski, da imaju normalne perspektive za budući život. I još nešto važno, dob trudnice nije rizičan sam po sebi, a i prva trudnoća sve se češće planira kad se ispune neki drugi preduvjeti. Međutim, valja znati da trudnice iznad 36. ili 37. godine imaju povišeni rizik za kromosomske bolesti. Ipak, uz pravilno vođenje trudnoće i medicinsku pomoć koja je dostupna, dob ne bi trebala biti presudna da se od trudnoće i veselja prvog plaća odustane.